una cartica que yo guardo donde te escribí. Que te sueño y que te quiero tanto. Este rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo. I pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan moj video snimak. Danas igramo Minecraft. I nadam se da ćete uživati na ovom videu i pokazat ću vam dvorište kao što vidite. Ovo dvorište sam ja izmislio, kao i ovo okolo što sve vidite. Pravio se na 2-3 sata. Ali eto, za vas sam napravio, potrudio sam se. Ako vam se svidi, ostavite sub, kom i like. Sada ćemo dobiđemo dvorište pre nego što uđemo u kuću. Idemo. Brš. Idemo na kapiju. Malo da obiđemo kuću. Dvorište. E, kada smo došli do kapije, vidimo dva drveta za, kao onako neka ukras. Kapija. I prvo što vidite da je interesantno je ova ograda. Znači, glupo je sam ovako ono jedno. Ko se tamo sam napravio, sam ovako ograda, ništa. Vidite kad se stavi list kako moćnije izgleda. Vidite kako sam kapiju da radi. Ispred kapije nas čeka ploča. Vidite kako ukrašena. Kada uđemo. Dočeka nas staza koja vodi do vrata ulaza u kuću. A sa strana vidimo ukrasno cvijeće. I idemo desno. Prvo interesantno je ova pruga. Ovu prugu sam napravio da bi onako ispunio prostor i da napravim ukras. Jer samo ovako ova ploča nešto i ne izgleda dobro. I vidimo ovu fontanu. Fontana je jako velika, jako interesantna. Što je ovo? What the fuck? What the fuck? Mačak! Jaoj, kako ću ja tebe spasti odatle? Ljudi, kako da ga spasim? Znam ja najbolji način da ga spasim. Dajte ovo. Ajde, iskač. Eto, ja ga spasio. Ko mi jebe matir. Upravo smo ušli u fontanu. Vidite kako sam dole, kako dole ide sve niže i niže. I vidite, nema šanse da izađe to odavde. Fontanu, ako želite da vidite kako sam je napravio, komentarište da bi opet radio jedan tutorial. Ovdje sam napravio klupe da se može sjediti. Znači, ukras, nema šta. Idemo dalje. Ovdje nas dočekaju dva drveta, obična. I ovdje nas dočeka jedna trokolca. Trokolca je solidna. Vidite kako smo napravili, uzmemo crnu vunu. Ovaj kameni stepenik. Tri automata. Oni su poredana iza. Sami možete vidjeti. Ovdje retrovizori. Ovdje obrtomjer. Staklo. Gore onaj. Šofer šajba. Da ne gubimo vrijeme, idemo na kosačicu parkovsku. Vidite kako sam nju uradio. Ona je onako solidna. Kosi travu. I ako želite da vidite kako sam je napravio, slobodno komentarište. Ovdje je jedno obično drvo, samo da popunim prostor. Nisam stio lišća da stavljam okolo nekako ovog cvijeća na štini. Sad nas čeka bazen. Bazen sam uradio na svoj način. Znači vidite kako ovo kamenje, ovo ploča ova fino urađena, nije na kaldrma. Ovo nije ni, vidite kako sam stepenik napravio.
I ovdje izađete fino, hop hop. I legnete. Ovdje možete jedno jaje pojesti. Tako. Ovdje nas dočeka dva cvijeta. I suncobran od sunca, da ne bi sunčanica spucala. Ovdje vidite vagon. Nema ga. Vidite kako sam ovo doradio. Bazen solidan. I kraj bazena imamo jednu skakaoncu. Dosta mnogo interesantnu i urađenu. Ovdje se popenjemo, otvorimo. I džipimo se. Puf. To bilo to što se tiče fontane. Opet drvo. E, ovdje nas čeka jedan medvjed. Čuva dvorište. Šta je bilo? Jesi to gladan? A? Jes? Mrš. Aj rec pozdrav, ajde. Ma ne znaš ti ni bliknut. I ovdje nas dočeka jedna mala zgradica, a šta mislite šta je? Garaža. Garaža. Iznad na garaži se nalazi... ovo sam iskoristio jer ne valja kad sam stavio ograd, ne izgleda ono, kad sam stavio krov, ne izgleda nikako dobro. Ja sam odlučio napravim ovdje ležaljke da se sunča ono fino, miline. Vidite, ovdje za svakog ima ovaj. Da se stavi nešto, odloži, ovdje imaju stolce. Idemo u garažu. Proći ćemo iza da vidite šta ima. Ima prozorčić. A je, neko već može vidjeti šta je. E. Uđemo unutra. I unutra nas dočeka... auto. Džip. Možete ga vidjeti. Ima. Ovdje se nalazi... ovaj jedan čest. Iza se nalazi... tablice. I... stop svjetla, naravno točkovi, poluga za mjenjač, obrtomjer, svjetla, evo malo zezava, potisna. I da stavimo samo dan. To je bilo to što se tiče ovog. A ovdje se nalazi jedna velika moćna mašina, helikopter. Nije ga teško bilo napraviti... ali trebalo je malo vremena. Vidite kako je on urađen. Pravo, velik. Možete izgleda dozgo kako izgleda. Ako želite da vam pokažem kako se pravi, slobodno se javite i napišite u komentar. Ovdje ulazimo. Sad je malo problem ući. Ne znam što, ali jes neki belaj ući. Zato sam ja... pravim stepence i uđem op za sekundu. Ne valja da ih ostavim. Ovo ne funkcioniše. Ovdje vidimo vozačove sjedišto. Ovo vozačovo sjedište. Ovdje vidimo dvije poluge za pokretanje i ovdje ovaj... evo kako se zove, zaboravio sam. Sad ću i kako zove. Ovo. Pojačivač ovaj. Ovdje sam napravio klupe da se može sjetiti ko već putuje. I to je to što se tiče ovoga. Ja mislim da smo završili sa dvorištem. Da bi mogli posjetiti i kuću. Znači put do kuće vodi ovdje. U kuću. Uđemo. Ajde uđi, e. Kada, ovo je neka modernija kuća. I kada smo ušli vidimo stakla, ukrasi ovi slike, cvijeće, vidite jedan kolačić njam njam. Vidite i kako sam to doradio, on je mnogo modern. Kao i ove klupe. I ovdje vidimo
peć da se možemo grijati. Ovdje vidimo LCD televizor, mada nije LCD pošto je debeo. Ali može poslužiti. Njegov nosač dole. Svijeće opet. E ovdje vidimo jedan stolić. Vidite kako sam radio ove kreveta ova. Nisni kreveta već. Ma ja. Ugao. Vidite, stavio sam. Prvo sam bio stavio drvo, pa mi se nije svidjelo ono jednako i stavio sam kvarcnu ovu prečku, kako se zove. I vidite kako je drvo, kvarc, drvo, kvarc, drvo, kvarc i drvo. I sa strana ovi za ruke i to je to. Ovdje vidimo mnogo interes. Šta ovo radi? Ovo ko vatra nešto. Tek sad se razumke. Vidimo neke slike. Ali jedino što je smiješno da je gore kuhinja. Evo kuhinje. Ovdje kolač, peć. Gore polca da se... Da kupi dim, da se ne dimi. Ovdje cvijeće. Ovdje jedan stolić i par ovih klupa jedna. Ovdje vidimo... Jedan frižider, onako solidan. Ovdje vidimo tarasu. Fin pogled s tarase. Gledajte kako se, gledajte bazenčića, fino se vidi. Sve se fino vidi. E, spavaća soba. Mnogo lijepo izgleda, nije puno ni velika. Ima ove čestove, slike, knjige, kreveta. Slike, cvijeće, prozore i opet vidite kako moćno izgleda. I naravno dole je tison. Ovdje nismo išli, ovdje se isto nalazi tarasa pred kapijom. Ovo je ona tarasica. Mnogo lijepo izgleda, vidite, helikopter, livada. I mi da se vratimo unutra. E, ova ograda služi da ne bi ovako neko pao dole. Daj Bože, nogu slomio ili... Šta? Tako. Ljudi, to bilo to što se tiče ovog video snimka. Ne znam šta bi snimao za sad. U sljedećem snimku ćemo... Vidjet ću Minecraft, Domination... Ima vremena, snaći ćemo se. Hvala ljudi što ste gledali ovaj video snimak i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!